Evo ga, dobar večer i dobrodošli. Za one koji me ne znaju, moje ime je Iva Brčić i predsjednica sam udruge Najsretnija beba Hrvatska. I s udrugom već djelujem nekih 10 godina i radimo na edukaciji i roditelja i stručnjaka i radimo sa djecom. I pokrili smo jedan veliki dio roditeljstva i to od kada se beba rodi pa sve do 18. godine. Znači, bavimo se tematikama koje su roditeljima jako interesantne i rješavamo probleme s kojima se često susreću, od kolika, problemi sa spavanjem, ispadima bijesa, nasilno ponašanje, isto tako i razvoj nenasilne komunikacije te prevencije međuvršnjačkog nasilja. I imamo evo i radionice na temu i krize, kako se nositi sa kriznim situacijama, na koji način savladati i strah i stres i općenito olakšati roditeljstvo i stvoriti nekakve kvalitetnije i zdravije odnose unutar obitelji. I danas ćemo se baš baviti vama, znači roditeljima, gdje ćemo malo pričati o tome kako zadovoljiti vlastite potrebe, kako bolje organizirati i kućanske poslove, i obiteljske obaveze i posao, kako postaviti granice i na koji način si olakšati. Neke stvari vjerujem da već znate, neke možda još ne znate, ali se dobro podsjetiti. I ovo sve što ću vam reći će vam itekako pomoći, samo se morate sjetiti to primjenjivati i primijeniti. Jer ne ide sve uvijek od prve i neka se moramo i dodatno potruditi, moramo to istinski želiti promijeniti, jer vrlo često smo skloni i ostati u nekakvom problemu i ne rješavati ga samo zato jer bi morali ući u koštac sa drugim nekakvim stvarima koje su s to povezane, pa da li je to bolja raspodjela kućanskih poslova, da li je to rad na sebi, priznavanje nekih vlastitih možda nezadovoljstava i slično. Tako da važno je se na to odlučiti i imati dovoljno strpljenja, znati da ne dolazi sve preko noći. Rekli smo da je jako bitno, znači, da roditelj krene od sebe. Jer ako je roditelj dobro, onda je i obitelj dobro. I to je nešto što je jako bitno za znat, jer često roditelji stavljaju onako sebe po strani i kada postanu roditelji, zanemare svoje nekakve vlastite potrebe i želje, a to nikako ne bi smjeli raditi. Je li vi ste i dalje osoba koja ima svoje želje, koja ima svoje potrebe i koja želi biti i dalje i zadovoljna i sretna i družiti se s prijateljima i slično. Ništa ne raditi, odmarati, znači imate te neke svoje potrebe, međutim danas živimo u društvu gdje vrlo često kada ne radimo ništa, smatra se da ljenčarimo i da gubimo vrijeme. A nekada upravo je to potrebno sjest i da li je to gledanje kroz balkon ili jednostavno ležanje na kauču i apsolutno ništa ne raditi, i to se treba moći priuštiti. Jer treba nam odmora, treba nam vrijeme kada smo sami sa sobom i sve više ljudi traži tako nešto. Je li ako si ne nađemo vrijeme za sebe, tada dolazi do preopterećenja i konstantnog stresa, koji onda s vremenom naravno da utječe na osobu, ali utječe i na druge ljude oko nje i dolazi do i premora i do nekakvog burnouta i onda to ima cijeli niz posljedica koje onda se trebaju tretirati. Tako da vrijeme za sebe možda vam u početku neće biti jednostavno naći, pogotovo ako i radite od kuće, tu su i mala djeca, znači tu su nekakve obaveze i za obitelj, znači puno toga je na rasporedu.
Međutim, trudite se kako god možete ipak naći to vrijeme, jer vidjet ćete kad ga jednom nađete, da ćete s vremenom nalaziti i više vremena. To je vrijeme koje vam itekako koristi i koje vam je nužno. Znači, to nije nešto što se mi uzimamo tako iz nekakvog hira da bi bili, sami da bi guštali. Da, to je nešto što nam je jako potrebno za naše psihofizičko zdravlje, da bi bili dobro i da bi mogli uopće funkcionirati. Naime, u današnje vrijeme, pogotovo vrijeme pandemije, znači, općenito roditelji su opterećeni sa puno obaveza, znači pomoć je tu rijetka, znači djedovi i bake moraju raditi, pa možda i ne mogu uskakati, žive u drugim gradovima i slično. A kad se dogodila pandemija, onda nam je zapravo postalo još teže, jer smo izgubili tu nekakvu rutinu koju smo imali, koja nam je bila poznata, i to je uzrokovalo i strah i nekakvu nesigurnost od tog nečeg novog i neočekivanog. I cijelo vrijeme razmišljamo što još moramo napraviti, što učiniti, što za ručak, na koje aktivnosti djecu odvesti, kad je online nastava, kad nije online nastava, da li treba napraviti ovo, da li treba napraviti ono. Znači, puno toga živimo zapravo u nekakvoj budućnosti. Stalno razmišljamo što još trebamo napraviti i to nas opterećuje. Međutim, puno je važnije dati sebi priliku za odmor nego obavljati sve te silne obaveze. Jer isto tako potrebno je vidjeti i što je to vama tako važno i što se mora odraditi, a što su ipak neke stvari koje se mogu staviti sa strane i odraditi koji drugi dan. Znači, po meni bi bio dobar savjet da si stavite na papir što vas čeka taj tjedan ili taj dan, da naprosto vidite što možete pomaknuti, što ne možete pomaknuti, što je nužno za odraditi, ali na taj način ćete dobiti taj prozor za sebe gdje ćete moći iskoristiti za nešto što vas uveseljava i pruža vam zadovoljstvo. To može biti vježbanje, može biti druženje s prijateljima, sa obitelji, to može biti odlazak u kino, na piće, čitanje, meditacija, tuširanje, što god vama padne na pamet i što vam pruža nekakvo zadovoljstvo. Ili može biti jednostavno da sjedite, ako imate balkon, sjedite na balkonu i gledate van. Znači, ne mora to biti ništa veliko. Jer kažem, danas nekako živimo u društvu gdje ako ništa ne radimo, znači samo odmaramo, smatra se da ljenčarimo i gubimo vrijeme. I nekako se sve svodi na to da moramo stalno biti u nekakvom pokretu. Znači, kad dođu vikendi, kad dođu nekakvi praznici, već mnogi roditelji imaju isplanirano gdje će ići, s kim će se družiti, što će raditi. Jer nekako, ako ne rade ništa, ako su kod kuće, ako, čitaju knjigu ili s djecom igraju nekakvu društvenu igru, to nije dovoljno kvalitetno, nije im dovoljno ispunjavajuće, nema dovoljno tih nekakvih aktivnosti i onda se sve svodi na to da još i vikendima ili praznicima kada bi mogli biti slobodni i odmoriti, opet sami sebi nekako stvorimo raspored, moramo još, pa bilo bi dobro da vidimo ovo, da napravimo ono, da se družimo s ovima, s onima, da idemo malo planinariti, da idemo malo se kupati i tako dalje. I događa se da dođe tjedan, a vi ste premoreni od tog vikenda. Tako da, nije nužno da morate uvijek negdje ići, da morate uvijek negdje nešto splanirati i imati nekakvu zabavu. Kažem, dovoljno je ako vam se stvarno nikud ne sjedi doma i na kauču i gledat film, ako ništa drugo. Znači, i to je u redu. Sasvim da se i na taj način opustite i podružite sa svojim ukućanima. Mnogi vjerujem da se i možda osjećaju malo sebično, kako sad da si uzmu 5 minuta, pa nemate vremena, ali to mi je nešto što vam je nužno. I nekad i trebate biti sebični i naprosto reći, gledajte, meni treba moje vrijeme, trebam
se malo primiriti, trebam svog mira, želim raditi to i to. I to ukućanima recite, jer vrlo često oni ni ne znaju da vam treba malo odmora, da malo otiđete, da napravite nešto za sebe, jer vi ste, pogotovo kada se radi o djeci, vi kada ste u njihovoj blizini, oni pretpostavljaju da ste vi njima uvijek dostupni za sve njihove hirove. Međutim, jako nam je korisno kada imamo to vrijeme za sebe, ne samo da se mi opuštamo, povezujemo se sa sobom, sa svojim potrebama. To vrijeme kada smo sami sa sobom možemo malo bolje i procijeniti možda nekakve svoje reakcije, neka ponašanja, što nas je aktiviralo, ako smo recimo nešto nas je razljutilo i vikali smo, pa sad možemo onako napraviti nekakvu retrospektivu, zašto sam vikao, što se dogodilo, što bi sljedeći put mogao napraviti da ne reagiram tako, ili što je utjecalo da se dijete tako ponaša, što mogu napraviti da izbjegnemo tu situaciju sljedeći put. Znači, daje nam priliku da procjenjujemo bolje situacije koje se dogode, da nađemo vrlo lako novo rješenje, da bolje procijenimo i sebe i na koji način možemo izreagirati sljedeći puta. I nekada samo to, kada si samo to priuštimo, već nam je lakše i opušteniji smo. Isto tako, znači, to je vrijeme i kada se povezujemo sami sa sobom, sa svojim emocijama. Kad možemo malo preispitati, zašto sam ja toliko ljut, ili zašto sam ja tako nervozna, ili tužna, znači sve su to emocije koje mi osjećamo i ne treba ih zatomljavati. Možda ne možete s ukućanima razgovarati o tome, ili imate potrebu možda te emocije sami proraditi sa sobom prije nego što njima kažete kako vam, i što je zapravo sasvim u redu. I možda vi osjećate nešto što možda vaš partner ili partnerica ili djeca ne osjećaju, što je isto sasvim u redu, jer ne osjećaju svi isto. Recimo, možda vašem suprugu nije sad nešto toliko važno što se ne može družiti sa svojim prijateljima, dok recimo vama to jako teško pada i to vas jako žalosti i čini vas nervoznim, jer nemate priliku se družiti s prijateljima koliko ste se prije družili ili se uopće ne družite. I sasvim je u redu da si date priliku da, ajmo reći, to osjećate i da za tim žalujete. Znači, svi smo mi drukčiji i drukčije neke stvari procesiramo i doživljavamo, a upravo kad imamo to vrijeme za sebe, dajemo si priliku da osvijestimo sve to, i svoje emocije, i svoja ponašanja, i što aktivira što nas aktivira da reagiramo na određeni način. Znači, da bolje upoznamo te emocije, da proradimo te neke emocije možda koje nas muči, te neke stvari koje nosimo sa sobom. Da li je to da pišete nekakav dnevnik, ispisujete si na papir što vas muči, i nekakav svoj pregled svojih nekakvih reakcija i aktivnosti, to vam sve jako puno pomaže, znači da imate bolju kontrolu nad vlastitim životom i općenito da se lakše nosite sa izazovima koje vam život nosi i svakodnevne obaveze. Isto tako, znači, svi mi imamo svoje potrebe. Međutim, nekako kad postanemo roditelji, dijete nam naravno je na prvom mjestu i često ignoriramo vlastite potrebe. Znači, prisjetite se recimo kako se osjećate kad ste gladni ili umorni. Ja recimo kad sam gladna, postanem nervozna. Živac mi radi i onda počnem i druge ukućane malo čak i provocirati. To nesvjesno radim. To ja nisam ni znala, to mi je prijateljica rekla, da je primijetila taj obrazac kod mene kad sam gladna, da postanem malo čangrizava i malo bi ja njih piknula. Znači, kada smo stvari u tome da kada mi zadovoljimo neku potrebu, da li je to za odmorom, za hranom, za tekućinom, za
šetnjom, za bilo čim, mi zapravo ono što radimo nekako zaboravljamo kako se osjećamo kad ne zadovoljimo te potrebe. Recimo, idemo kasno na večer spavati, ne znam, u ponoć, a dižemo se u 6:30 ili možda čak i ranije i taj dan ste i umorni i nervozni, možda vas i glava boli i nekako ne funkcionirate najbolje. Međutim, što napravite? Dođete taj dan, idete na večer spavati ranije, odmorite se, drugi dan ste super, ali sljedeći dan opet ponovite istu grešku. Znači, često radimo jedne te iste greške koje nam otežavaju funkcioniranje i zato je jako bitno da razvijete te dobre navike, zdrave navike. A to je da jedete koliko je moguće zdravo, znači nekakvu organsku hranu, da se krećete dovoljno. Vrlo malo ljudi hoda, ne bi vjerovali, ali evo, sin ide u školu koja je jedno 15-20 minuta hoda od našeg stana i kada smo ga tamo upisali, većina ljudi se zgražala. Isuse, kaj je tak daleko? Tak daleko će ići u školu. 15-20 minuta. Pa da, pa nije to smak svijeta 15 minuta hodat. Sve nekako smo naučeni da nam je odmah pod nosom, kako bi se reklo. Međutim, kretanje mi je jako važno. Uglavnom se sjedi u automobilima ili se sjedi u nekom prostoru. I to loše utječe na naše zdravlje, zato je jako bitno i to kretanje. Kvalitetan san. Nikako ne smijemo zaboraviti. Hrana, kretanje, san, boravak u prirodi, nešto što nam je jako važno i što nam je nužno za zadovoljavanje tih naših osnovnih potreba. A kada njih zadovoljimo, onda radimo i pozitivno na imunitetu. Kad imamo dobar imunitet, onda smo i zdravi i sve puno bolje funkcionira. Nažalost, vrlo kasno idemo spavati. Život se tako pomaknuo da sve to kasnije ide zbog pogotovo sad malih ekrana, pa onda svi nekako se krenu na kompjuter ili telefon pa gledaju koje kakve vijesti, informacije, jer su na društvenim mrežama i 5 minuta jako se brzo pretvori u 55 minuta. Međutim, nismo svjesni koliko to loše utječe na nas, pogotovo zato jer nam treba otprilike mozgu sat vremena nakon što gleda male ekrane da bude spremno za odmor. Znači, ako vi ugasite mali ekran oko 11, još sat vremena mozgu treba da on procesira informaciju, pa da je spremi, pa da se smiri i onda da konačno zaspi. Ista stvar je i kod djece. Nažalost, viđam sve više djece koje idu sve kasnije spavati i to se jako na njih odražava. Nemojte misliti kad vidite, pa oni su dobro, pa neće oni spavati, odmorni su, puni su energije, ne daju se primiriti prije 11. To je samo hiperaktivnost uzrokovana umorom. Tako da vodite koliko je moguće te zdrave navike, da imate te zdrave rutine, jer ćete olakšati i sebi i obitelji. I vidjet ćete, ako idete ranije svi spavati, recimo, da ćete drugi dan biti puno i opušteniji i lakše ćete odraditi neke stvari i bit će puno manje stresa. Ima jedna zgodna vježba koju si možete raditi, koja će vam pomoći da zapravo lakše zadovoljiti nekakve svoje potrebe i da krenete u tom smjeru zdravih navika. Pa recimo, kao što sam rekla, često zanemarimo to buduće potrebe, jer sad smo dobro, sad nam je ok i zaboravimo kako se osjećamo kad ih ne zadovoljimo ili ne zadovoljimo na vrijeme ili u potpunosti. Pa evo recimo, probajte analizirati nešto što znate da ne radite dobro i da bi na tome trebalo poraditi i promijeniti. Da li to, nedovoljno kretanja ili to da idete prekasno spavati, to je nešto što vi znate na čemu bi trebali poraditi. I svjesno odlučite kako bi pomogli svojem budućem ja. Recimo, ako znate da ćete sljedeći dan biti umorni ako se ne naspavate, pa pomognite svojem budućem ja tako da taj dan odite ranije spavati. Znači, i da sa djecom krenete lagano u tu rutinu ranijeg odlaska na spavanje. Ili ako znate, recimo, imate PlayStation kod kuće
I vrlo često djeca se možda svađaju oko tog PlayStationa, koliko će ga igrati, kada će ga igrati, koju će igricu igrati. Vi stalno morate biti ko neki policajac i urgirati. Pa jedan od načina je da izbjegnete te konstantne svađe, je da date konkretna pravila oko korištenja PlayStationa, kad koliko ko može, uz dogovor s djecom, ili jednostavno da ga maknete. Maknete ga iz kuće i njega više nema. Isto tako, recimo, kako možete pomoći budućem ja, evo recimo imate primjer, ako vam dolazi u goste neki prijatelji i rodbina i znaju da će vas mučiti sa politikom i da je pričaju stalno o politici, da vas to zamara, unaprijed smislite plan što bi mogli napraviti. Da li je to da li ćete toj osobi reći da vas to ne zanima, da ne želite o tom razgovarati, ili ćete usmjeriti svoj razgovor na nekog drugoga pa s njim razgovarati. Znači, na taj način pomažete svojem budućem ja, da izbjegnete problematične situacije i da zadovoljite svoje nekakve potrebe na adekvatan način. Isto tako bi rekla da ta rutina koju imamo jako nam je važna, kako djeci, tako i nama. Znači, rutina nam daje tu predvidljivost, znamo što nas očekuje, što drugi od nas očekuju, znamo što trebamo napraviti, kud trebamo ići i slično. To nam pruža određenu sigurnost i osjećaj ugode, recimo kod kuće. I ono što bi vam savjetovala, da kada se nađete u nekakvim situacijama, kao recimo što je ova pandemija, gdje mi puno toga ne možemo kontrolirati i to nam zapravo stvara veliki problem, je da se usmjerite na ono što možete kontrolirati, a to je vaš dom. Znači, da kontrolirate, ali vi možete kontrolirati što ćete jesti, kada ćete ići spavati, što ćete gledati, koliko ćete gledati, i slično. I znači, promijenite svoj fokus onoga što ne možete kontrolirati na ono što možete, na svoje odluke, na svoja ponašanja, na svoje reakcije. Znači, to je nešto što možete kontrolirati i na tome možete poraditi i vidjet ćete onda da ćete se i vi bolje osjećati, nego da sve pustite da ide nekim svojim tokom. Isto tako su nam jako važne i granice, ali ovo nije sad vezano za odgojne granice, nego je vezano za granice koje vi imate prema drugim ljudima i oni prema vama. Naime, granice su nam važne kako i u odgoju, tako i inače u životu, jer nam one zapravo omogućavaju naš mir, našu sigurnost i utječu na odnose s drugim ljudima. Pa tako recimo, evo, jedna od važnih granica koja bi ja rekla je medijski sadržaj. Znači, to je nešto što bi itekako trebalo ograničiti, jer nažalost medijski sadržaj je takav da je pun negativnog sadržaja, jer to je ono što prodaje medije. I recimo koliko koristite telefon, jer to je nešto što je postalo jako, što se jako koristi i što jako utječe na nas. Ono što bi recimo ja preporučila što se tiče medijskog sadržaja, znači vi ste tu koji određujete što ćete gledati i koliko ćete gledati. Znam da dosta ljudi znaju onako, dođu s posla, upale televizor i onda se vrti, glavno da se nešto čuje. Međutim, to nije najbolji način, jer tada i to utječe i na djecu, oni često onda čuju neke stvari koje ne znaju uopće niti kontekst, niti to adekvatno razumiju, a uostalom i vi stalno u pozadini negdje slušate nekakve informacije, vaš mozak sve to procesira i onda niste toga ni svjesni da kad je vrijeme za odmor, za spavanje, vi ne možete spavati ili ste pod nekakvim stresom, ne znate ni zašto, a stvar je u tome baš zato što ste gledali neprimjeren sadržaj, da li je to vezano za nekakve informacije o pandemiji, o nekakvim nasiljima, ratovanjima i slično.
to nas samo opterećuje. Naime, mi kada gledamo nešto, kada gledamo neki sadržaj u kojem ima dosta tih negativnih informacija, naš mozak ima tendenciju da više pažnje usmjerava ponovo na taj sadržaj i na nekakve slike koje izrazivaju nekakve negativne reakcije, kao što je nekakav strah, osjećaj prijetnje, nesigurnosti. I često dolazi i do aktiviranja i ponavljanja nekakvih loših uspomena i dolazi do razvoja nekakve anksioznosti i straha prema budućnosti. Što ako? Odnosno, gledanjem tog sadržaja sa negativnim informacijama dolazi do pojačane aktivacije amigdale. Znači, to je naš centar u mozgu koji je zadužen za pronalaženje opasnosti, kako bi se mogli zaštititi, kako bi mogli na vrijeme izreagirati da bi izbjegli tu opasnost. I u određenim uvjetima krize to je ok. Recimo u vrijeme potresa kad vi morate na brzinu znati se snaći, gdje se stati, što napraviti slično. I to nam je jako recimo koristilo kada smo nekada živjeli u plemenima i pećinama, pa smo trebali znati i trebali smo jako dobro paziti da ne bi bio nekakav tigar, lav ili nekakva životinja koja bi nas mogli napasti. Međutim, kada je ona stalno aktivirana, to zapravo samo pogoršava stvar, otežava adekvatno razmišljanje, logičko razmišljanje, dolazi do otežavanja rješavanja nekakvih problema i zapravo naše nekakve kognitivne funkcije se bitno smanjuju. I zato je jako bitno ograničiti gledanje tog medijskog sadržaja kako ne bi bili preopterećeni negativnim informacijama. Da, treba znati što se događa i zato preporučam da si napravite isto tako nekakve granice koliko ćete taj sadržaj pratiti. Vi recimo možete si odrediti da ćete 2 puta dnevno po pola sata pratiti medije da vidite što se događa, da ste upućeni u situaciju. Ali nikako recimo na večer, jer na večer mi trebamo biti opušteni i spremni za spavanje. A nakon gledanja ovakvog sadržaja i plavog svjetla koji nam dolazi od malih ekrana, to nije slučaj, to se ne događa, već dolazi do premora i tada nam je puno teže se opustiti. A i kada zaspimo, često taj san nije dovoljno kvalitetan i budimo se umorni ujutro. Isto tako, ono što sam ja napravila, općenito moja obitelj, znači kada je krenula ta pandemija pa još uvijek dobivamo nekakve informacije što se događa, koliko je oboljelih, koliko je testiranje, koliko je pozitivnih, koliko je na respiratorima, koliko ima doktora, koliko nema doktora, koliko djece je u školi bolesno, koliko nije i tako dalje. I to opterećuje. Znači kad vi stalno dobivate takve nekakve informacije, niste ni svjesni koliko vas zapravo to na kraju dana umori. Ono što smo mi napravili, smo rekli, pogotovo u početku kad je sve to kretalo, ja sam rekla, gledajte, ako mi nemate što lijepog za reći, nemojte nas zvat. Jer se znalo dogoditi da kad god bi, moja mama zvala, pričala bi samo o tim negativnim stvarima i to je mene opterećivalo i jednostavno nisam, i onda bi poslije ja i sa suprugom o tom pričala, možda bi i razmišljala o tim stvarima više nego što bih htjela i nekako me to opterećivalo i onda sam rekla, gledaj, ako mi nemaš stvarno što lijepo za reći, nemoj me s tim opterećivati i o toliko pažnje da se tome posveći toliko razgovora. I s vremenom to se i dogodilo, tu i tamo naravno da bi ona nešto rekla, prenesla neku informaciju što je ok, ali razgovor nije bio samo vezan za tu temu. Znači i tu možete napraviti određenu granicu baš radi sebe i svog mira. I ono što je jako važno, da radite ono što vas veseli. Znači što vas veseljava, jer nekako smatra se da zabava i zadovoljstvo i igra je vezana za djecu, za obitelj. Odnosno,
kada smo mali, kada smo djeca, trebamo se igrati, zabavljati, iako mi se danas čini da i djeca imaju sve manje vremena za igru i sve brže i brže i se nekako gura u svijet odraslih. Međutim, trebamo raditi ono što nas veseli. Je li zabava, smijeh, to je nešto što nas opušta i smanjuje stres i pozitivno utječe na naše zdravlje. Tako da radite, ako vas veseli plesati kod kuće i slušati glazbu, radite to. Kuhajte ručak i slušajte si glazbu. Ako vas veseli druženje s prijateljima, kad imate priliku, podružite se s njima. Čitanje knjige. Možda ne možete pročitati 50 strana knjige u jednom danu, ali dajte si trud da pročitate 2-3, nije bitno. Glavno da radite ono što vas opušta, što vas uveseljava. Jer nekako zaboravimo na to. Moramo još ovo, još ova obaveza, još ona obaveza, a zaboravimo na ono što nam je gušt. Jer stvari u tome da te male stvari čine život ljepšim. A jel stalno čekati još samo da ovo napravimo, još samo ovo, pa ćemo onda na kraju nam odu dani, mjesece, godine, a nismo se izguštali, nismo napravili to što smo željeli. I zato smatram da bi bilo jako dobro da svaki dan si napišete ili u glavi si onako odredite što mi je taj dan uljepšalo. To može biti nešto poput fine kave ili ukusnog ručka ili sunčanog dana do toga da ste dobili novi posao i povišicu. Znači nije bitno, ali nekakve, barem recimo 3 stvari koje su vas razveselile. Jer stvar je u tome da u današnje vrijeme nekako živimo u vrijeme kada stalno još nešto, pa još da samo kupimo stan, pa još samo da uredimo stan, pa samo da uzmemo novi auto, pa samo da nekakav apartman na moru imamo, pa još samo da nam je malo veća plaća da si možemo, znači stalno tražimo još nešto i nikada zapravo nismo zadovoljni. A upravo s ovim, kada si pišete ili se prisjećate tih lijepih stvari kroz dan, usmjeravate pažnju na sa onoga što nemate, na ono što imate. I to jako lijepo radi i na djeci, tada se i ona mijenjaju taj fokus sa toga da nema PlayStation 5, ali zato ima, ne znam, mamu i tatu s kojima može svakodnevno odigrati nekakvu igru ili pričati s njima ili slično. Znači, jako nam je važno promijeniti način na koji razmišljamo i onda ćemo biti puno zadovoljniji. Isto tako bi rekla da je važno da vodite računa da vam je vaša obitelj, vaš dom, da vam je to ujedno, ja bih rekla, jedan balon koji vam pruža sigurnost. Znači, koliko je moguće da u njega ne unosite i nekakve probleme i posao, loše vijesti. Naravno da to uvijek nije jednostavno, ali to je nešto što vam jako može pomoći da se osjećate bolje i ugodnije. Jer nakon cijelog dana obaveza vi bi trebali zapravo doći kući u prostor koji je opuštajući, koji je relaksirajući. Naravno, kad imate djecu, da ne može biti sve idealno i da neće uvijek biti opuštane i s djecom su i trzavice, ali da to sve što imate u obitelji da zapravo prolazite poprilično jednostavno, bez previše stresa. Znači, i da se generalno u svom domu osjećate ugodno i zadovoljno. I
da vam je to nekakva sigurna zona, jer onda će i djeca to tako osjećati, a mi moramo imati nekakvu sigurnu zonu, jer onda nam je lakše nositi se sa svim tim izazovima. I ono što bi vam preporučala, pogotovo što se tiče posla, često se zna događati da kad i dođete kući vi i posao nosite sa sobom, pa morate nešto i odrađivati. Vrlo često se to događa zato jer mi to dozvoljavamo. Naprosto nešto ne dovršimo, šef kaže nema problema, to dovrši doma pa pošalji ili javi i onda se to dogodi jedanput, pa drugi, pa treći, pa 10 i to postane normalno. Da vi dio posla nosite kući i kod kuće ga odrađujete. Znači i tu trebamo biti dosta čvrsti i znati se postaviti na samom početku. Ja recimo imam jednu kolegicu koja je isto tako na dosta visokoj poziciji, ona je savjetnica direktora, tako nešto, koja je eto isto tako par puta rekla da će ona to odraditi, čak da će uskočiti za nekog drugog, jer taj drugi trenutno nije mogao, da se dogodilo pod normalno, da ona je inače radila do 4 i tako malo po malo postalo je normalno da radi do 5. Znači to nije prekovremeno plaćeno, ali to je postao nekakav običaj da ona znači prije 5 više ne odlazi kući, nego znači 5 i kasnije, i da redovito odrađuje nekakve poslovne zadatke kod kuće, čak i vikendima, pa i na godišnjem odmoru. Znači, tu moramo također znati postaviti svoju granicu. Jer onaj ko nas pita, on pita ili vidi, mogu bi ti to odraditi, na nama je da onda tu prokomuniciramo što i kako možemo. Nije to uvijek jednostavno i neki put se trebamo i malo više založiti za sebe, ali poanta je da se trebamo založiti i naprosto jasno reći što i kako. I zato bih preporučila da recimo i vizualizirate si, znači da napravite si ko nekakve kompartmentne ladice, police, što god, gdje odvajate te svoje stvari. Znači da vam bude malo lakše. Tako da recimo imate zelenu kutiju u koju slažete sve one stvari, znači u umu svom vezane za posao. I kad završi posao, vizualizirajte si kako se zatvorila ta vaša kutija i više o tome ne razmišljate i odlazite kući. Isto tako osvijestite i svoje reakcije, kako vam je bilo na poslu, kako ste reagirali na poslu. Jer vrlo često se događa baš zato zbog toga što nas je nešto iziritiralo na poslu, pa onda to se nastavlja i kasnije kroz dan. Probajte malo vidjeti i kako se osjećate kada ste u prometu, u gužvi, da li ste nervozni, pa što bi mogli napraviti za tu nervozu? Pa možda bi mogli slušati glazbu ili duboko disati, pa kad dođete prije nego što dođete, uđete u stan, možda bi mogli par puta duboko udahnuti da se smirite, tako da zadovoljni i dobro raspoložene uđete u svoj dom, pa da to i vaši ukućani osjete, znači da se ta nekakva pozitivna atmosfera širi i naravno zagrljaj, to nema ljepšega, jer to je nešto što opušta i međusobno povezuje ukućane. Isto tako kad imate priliku, kada vam se da, organizirajte si nekakav izlaz. To ne mora biti ništa veliko, nekako obiteljsko druženje u prirodi, da li je to sa djecom ili samo sa partnerom ili da li želite samo s partnerom otići u kino i malo se podružiti, to je sasvim u redu. Ali osigurajte si takvo vrijeme, znači da se možete družiti, da li sa obitelji ili sa svojim partnerom. To vam je nešto što vam je potrebno, da se međusobno i povežete, i međusobno družite i da naprosto imate vrijeme za opuštanje. Kada se govori o kućanskim poslovima, preporučam da imate obiteljski sastanak
gdje onda ćete vi dogovoriti podjelu kućanskih poslova. Naime, vrlo često ukućani nisu ni svjesni da vam treba pomoć i da bi te poslove trebalo podijeliti. I zato bi bilo dobro da se dogovorite, pogotovo djeca od 7 godina pa nadalje, s njima se jako lijepo možete dogovoriti. Da li to ko će prati suđe, ko će postavljati stol, ko će izbacivati smeće i slično. Stvar je u tome kad međusobno podijelite poslove, nitko neće biti preopterećen, bit ćete manje skloni nekakvim izljevima i ljutnje i nezadovoljstva. A s druge strane, znači i djeca će dobiti osjećaj nekakve obaveza i da su članovi obitelji, aktivno sudjeluju u obiteljskim obavezama, pri čemu dajte djeci neka izaberu što bi htjela raditi. Sad vi to možete isto se dogovarati na dnevnoj bazi, na tjednoj bazi, možete se izmjenjivati jedan tjedan Marko čisti, usisava, sljedeći tjedan Petar to radi i slično. Znači, s jedne strane dobro je i mijenjati te kućanske poslove, pogotovo kad se radi o djeci, da im ne dosade. Jedan tjedan Marko usisava, sljedeći tjedan to radi neko drugi, a i na taj način djeca onda uče se različitim kućanskim poslovima i kako ih napraviti. Znači nije da on samo usisava, nek će učiti kako suđe oprati, kako ga posložiti, kako staviti veš, na koji način smeće iznesti, pobrisati prašinu i slično. Znači, razbijamo monotoniju, a s druge strane, znači, uviđaju kako se nešto radi i cijene zapravo i na taj način i vaš trud, jer kad oni naprave nešto, pa kad vide koliko se moraju pomučiti, onda zapravo mogu cijeniti i kad vi to napravite i kažete, joj, ne mogu, danas sam već usisavala, umorna sam, bit će im jasno i shvatit će. Isto tako vidite s djecom, osim koje bi kućanske poslove htjeli raditi i kada bi htjeli raditi. Jer nemojte zaboraviti da ne funkcioniramo svi isto. Neki možda bolje rade to ujutro, nekima je to bolje popodne ili pred večer. I onda tu može doći do trzavica, vi bi radili ujutro da se to nešto odradi, a vašem djetetu se to ne da, on bi baš pred večer. Znači, i tu napravite taj dogovor da se vidi kada kome paše. I jako je bitno da pohvalite za dobro obavljen posao. Ne samo djecu, nego i partnera ili partnericu. Pohvalite i zahvalite. Je to će ih potaknuti da ponovo to rade, jer se dobro osjećaju nakon pohvale, a i na taj način dajete do znanja da cijenite ono što su napravili. Ako nešto nije dobro, recite im, hvala što si danas usisavao, dobro si napravio, samo sljedeći put malo detaljnije počisti na nekim mjestima. I na taj način ćete ga potaknuti da sljedeći put malo bolje to počisti. Znači, nema one tipične kritike, dobro si napravio, ali da si malo bolje tu počistio, ispod bilo bi bolje. Znači, na ovaj način im dajemo tu nekakvu pozitivnu kritiku i potičemo promjenu ponašanja. Isto tako, kada se govori o obavezama, kako obiteljskim, tako i poslovnim, naime, jako je važno da si date dovoljno vremena. A ja tu isto imam na prezentaciji, pa bi vam samo htjela neke stvari pokazati. I htjela bi da neke stvari si vidite. Znači, vrijeme za sebe nije sebično ako ga uzmete. To sam ispisala te neke najbitnije rečenice za koje smatram da su jako bitne. Potičite zdrave navike. Pobrinite se za one buduće potrebe koje često zanemarimo. Ovo nam je veselje i zabava su nam jako nužni. I sjetite se uvijek, kada letite recimo avionom, što vam prvo kažu? Prvo se pobrinite za sebe. Sebi stavite masku, onda djeci ili nekom drugome kome je potrebno.
Jer ako sebi ne stavite masku, vi ćete se onesvijestiti i nećete moći pomoći osobi pokraj sebe. I zato je jako bitno da bi se roditelj mogao dobro brinuti za svoje ukućane, za svoju obitelj, mora se prvo pobrinuti za sebe. A ovo, tu sam stavila malo da vidite koje kućanske poslove možete dati djeci s obzirom na dob. Pa evo recimo od 2 do 3 godine, znači spremanje igračaka, knjiga, slaganje odjeće, možda stavljanje na vješalice, smeće, odnošenje smeća, pripremanje, postavljanje stola, znači stavljanje prljavog veša na pranje i slično. Znači, ovisno od djeteta do djeteta, a otprilike to je nešto što mogu napraviti. Evo, 4 do 5 godina, neki već mogu i krevet napraviti, hraniti ljubimce, znači pomagati kada se govori oko kupnje, oko slaganja namirnica, pospremanje stola, znači onda stavljanje veša na sušenje i slično. 6 do 8 da vidimo. A tu se već može i očekivati nekako čišćenje, kao što je prašina, čišćenje podova, usisavanje, ono što sam spominjala, iznošenje smeća, slaganje veša, pomoć u kupovini i slično. Onda imamo 9 do 11, čišćenje, čak i priprema jednostavnih obroka. To svakako potičite djecu, jer nažalost sve manje djece zna kuhati i snalaziti se u domaćinstvu, a to im je nešto što im je jako bitno. Meni je jako žalosno kad ja čujem ljude koji pričaju mi da recimo dođu u studentski dom, znači to su ljudi već 18-19 godina i ne znaju si skuhati ni čaj. Nek zovu mamu kako se čaj kuha. Znači, dajte im te nekakve zadatke, jer onda oni daje im to na važnosti, a isto tako znači i određene aktivnosti i odgovornosti stavljate na njih i vama je onda jednostavnije. Znači, nije to uvijek idealno, neće oni to možda napraviti onako kako bi vi htjeli ili kako bi to baš trebalo napraviti, ali nema veze. S onim načinom koji sam vam rekla, uputite im pozitivnu kritiku, ali nema veze. S praksom će naučiti, izvježbat će se. Meni isto neki put kad je sin znao prat suđe ili slagati svoj ormar, došlo bi na red da mu kaže, ajde molim te pusti, budem ja. Kad vidjela sam kako je to sporo i kako je to često onak traljavo bilo, ali sam onak pregrizla jezik. Dobro, nek on to uradi. I s vremenom stvarno se poboljšaju. To su isto nekakve vještine koje trebaju naučiti. Evo jednog primjera kada sam govorila o rasporedu obaveza, pa kako bi to moglo izgledati. Recimo, evo ovo je jedan primjer. Kako bi mogli podijeliti te nekakve kućanske poslove. Pa eto, možete si pogledati ko što kada radi, recimo. To može biti na dnevnoj bazi, na tjednoj bazi se možete dogovoriti kada će ko nešto odrađivati i slično. I to se isto možete tako ispisati negdje da se vidi, da na frižideru ili negdje na zidu, da se vidi ko ovaj tjedan što radi. Jer naravno treba ukućano neki put i podsjetiti, zaborave. Ali isto tako i dajem tim do znanja ako neko nešto ne stigne ili ne može sam odraditi, da mu neko drugi može uskočiti u pomoć. Ovdje se to možda sad baš ne vidi, ali evo, ovo vam je jedan raspored. Znači, evo tu sam stavila jedan primjer rasporeda kroz tjedan. To nije nikakav poslovni raspored, to je raspored jedne obitelji. Recimo ovako meni izgleda raspored kad idem na putovanje. Tako si ja složim po danima kada smo, gdje jedemo, koliko dugo se zadržavamo negdje na nekakvoj atrakciji, aktivnosti i slično. Jel tad vam to daje do znanja, odnosno lakše vam je kad si posložite na papiru
lakše vam je vidjeti što vas čeka kroz dan, koliko vam vremenski otprilike treba negdje nečega, i tada možete se bolje pripremiti i organizirati. Jer ako vi znate da vam treba za pripremu i odlazak na posao i vrtić recimo 1,5 sata, a vi uporno prekasno krećete sa svim tim, naravno da neće dobro završiti. Svi ste onda i nervozni i nezadovoljni i umjesto da krenete u dan sa nekakvim veseljem, krećete sa već nekakvom ljutnjom i nezadovoljstvom. Međutim, kada si tu stavite to na papir, onda to i vidite i onda se prema tome možete lakše orijentirati. Ako znate da djeci treba malo više vremena, ali njima treba više vremena da izreagiraju, da se pokrenu, da nešto naprave, dajte si to vrijeme. Znači, ako treba i dignuti se ranije, ali da možete odraditi sve što treba u nekakvom miru, bez stalnog ajde, trčanja, vikanja, prijetnji i slično. Znači, ovakav raspored imaju i uspješni poslovni ljudi, baš zato da znaju što im je u danu, koliko im koja aktivnost traje, i na taj način gdje mogu nešto možda pomaknuti, što mogu ubaciti. Isto vrijedi i za obiteljski život. Jer vi zapravo ste menadžer obiteljskog života i na ovaj način vam je puno lakše ga izorganizirati nego kad vi sve to morate držati u glavi. I onda kada se ovako posložite, vidjet ćete da ćete imati nekakve rupe u tom rasporedu gdje možete onda staviti neke svoje aktivnosti koje imate. 5 minuta, 5 minuta. Ali vidjet ćete da ćete to onda lakše moći staviti i jednom kad nađete te rupe u vremenu za sebe, vidjet ćete da ćete s vremenom početi svoj raspored tako raditi da imate vremena za sebe, pa i više od tih 5 minuta. I zato vam je to jako korisno da si stavite na papir. Često nismo ni svjesni koliko nešto traje i premalo si vremena uzmemo i onda nam se isto tako događaju problemi, žurimo, jurimo. Koliko puta vam se dogodilo kad se žurite negdje i onako, evo recimo jednog primjera, žurim se, prekasno sam krenula se spremati i jurim i oblačim najlonke i što se dogodi? Pukne. Onda tražim nove, obučem druge, pa ne znam, vidim da su mi onako izlizane, pa tražim treće. A da sam krenula na vrijeme, sve bi to uspjela odraditi kako se spada i ne bi si potrgala čarape i ne bi izgubila ekstra vremena na oblačenju, nego bi to fino sve odradila i ne bi se oblačila 15 minuta, nego 10. Znači, dajte si vremena da to odradite, jer kad smo pod stresom, onda često radimo i gluposti i dogodi se da nam onda neke stvari i duže traju, ne idu nam. Hoćete zakopčati jaknu i 5 minuta se mučite s drukerima ili gumam, nikak da to napravite. Baš zato je, kad smo tako u kratkom vremenu i pod tim nekakvim stresom, onda vrlo često se događa da ne funkcioniramo najbolje i onda te neke aktivnosti i duže nam traju nego inače. I dajte si vremena, kaže vam, bez obzira što to znači možda i ranije buđenje, ali bitno je da vi i vaša obitelj započnete dan s osmijehom i zadovoljni, a ne pod stresom i ljutnjom, jer to se onda i kroz dan nastavlja, to se prenosi na druge ljude i onda imamo dan kojom je i jako težak i naporan i pun stresa i dođete kući izmoreni, iscrpljeni psihički, i to onda utječe i na obiteljske odnose. Evo ga, ovo je bilo znači ukratko malo o tim i obavezama i potrebama i kako naći vrijeme za sebe i općenito se malo bolje organizirati. Mi ćemo imati još radionica na ovu temu, ovo je samo malo uvodni dio, ali sam htjela ove neke stvari da prođemo jer su jako važne, a često ih zanemarujemo. Vrijeme za sebe, organizacija kućanskih poslova i
to balansiranje između posla i obitelji je jako važno, da znamo staviti te nekakve granice i da naprosto te prioritete malo odredimo. Isto tako te granice kada se govori o obitelji, o odnosu s drugim ljudima, znači koliko nam to igra veliku ulogu, jer vrlo često nekada iz pristojnosti ne želimo ništa reći, šutimo, a to nas unutra i muči i grize i stvara nam zapravo probleme. Tako da treba znati reći kada nam nešto se ne sviđa, kad ne želimo da nam se nešto nameće, jer onda to, kažem, utječe i na nas i na naše članove. Evo ga, bilo mi je drago što ste mi se pridružili i na ovoj radionici. Nadam se da vam je bilo i korisno, vidim i primjenjivo. Znači, sjetite se da nije ništa loše kada se vi odlučite odmoriti i pustiti sve naprosto. Neki put i to trebamo. I da neki put trebamo biti malo sebični. I uzeti vrijeme za sebe i reći, da, ja idem s prijateljicom na kavu. Pa nema ručka. Pa nema ručka. Sami si nešto taj dan možete napraviti. Znači, sve je to ok, ništa se neće strašno dogoditi. I članovi obitelji drugi znaju skuhati ili znaju si nešto pripremiti za jelo. Znači, nije smak svijeta. Znači, okrenite se i sebi i vodite računa o sebi, jer kao što smo rekli, kada ste vi dobro, onda su i drugi oko vas dobro. Ja sam postavila u chat link za anonimnu anketu i bila bi vam zahvalna da je ispunite, jer će nam pomoći malo bolje da dobimo uvid u to što vama treba, koje teme da obradimo i da vidimo u kojem smjeru idemo i što bi još trebalo možda poboljšati, na kojim temama poraditi i slično. Eto, hvala vam puno i vidimo se, nadam se, i sljedeći tjedan. Imat ćemo opet radionicu, koju temu ne znam. Pratite nas na Najsretnija beba na Facebooku i abeceda roditeljstva, gdje ćemo onda staviti informacije o novoj temi i vrijeme je isto ko i do sada u 19 sati. I to je to. Pratite nas, lajkajte nas, ispunite nam anketu. Slobodno, ako imate prijatelje, poznanike kojima trebaju ovakve edukacije i znate da bi im moglo pomoći, neka nam se jave, proslijedite link, nije problem. Neka što više ljudi, cilj nam je da što više ljudi ovo čuje i dobije korisne savjete. Eto, hvala još jednom i lijep pozdrav svima.